siri vrhnje naše kumice drže u novim rashladnim vitrinama. Rušenje tradicije ili neophodan potez? Jedan je to od standarda Europske unije koji smo morali primijeniti. Nas niko ništa ne pita kak naprave, tak je i mi moramo pristati na sve, makar nije baš sve najbolje. A je li zaista za sve kriva Europska unija ili možda nemar zagrebačkih tržnica, nije ni važno. Naše kumice postale su glavne medijske zvijezde, povod za bitku eurofila i euroskeptika. Prema posljednjim anketama, gotovo polovica građana je euroskeptična. Među njima su i članovi udruge Volim Hrvatsku. A nastala je kao jedan revolt ljudi, revolt ovom tišinom koja postoji u hrvatskom političkom prostoru o prevažnoj temi za budućnost Hrvatske. Kao svoj glavni cilj ističu čuvanje hrvatskog suvereniteta. Direktan kontakt s građanima im je najvažniji, no kao glavnu prepreku u svome radu ističu medije. Najveći problem sa medijima je nerazumljiv zid šutnje. Posebno su kritični prema javnoj televiziji. Tvrde da tamo ne postoji rasprava o svemu što nam donosi Europska unija. Tina Šimurina, urednica voditeljica Euromagazina, ne slaže se s tom tezom. Ne mislim zapravo da se nije govorilo o euroskepticizmu na hrvatskoj televiziji, barem u našoj emisiji, samo što se govorilo na ovaj način na kojim sam prije objasnila. Dakle, apsolutno je bilo puno glasova onih koji su polemizirali o opravdanosti ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Samo ponavljam, to je ipak bilo na jedan televizični i reportažni način. Vladislav Tomičić, politički novinar u Novome listu, smatra pak da općenito u hrvatskim medijima oni koji zagovaraju neulazak Hrvatske u Europsku uniju puno teže dobivaju medijski prostor. Mislim da izvještavaju na liniji vladajuće politike, dakle na onoj liniji koja govori da je put Hrvatske u Europsku uniju više nego poželjan i dobrodošao. Zapravo čini mi se da u Hrvatskoj ne postoji neka politička opcija koja je protiv ulaska u Europsku uniju, pa smo tražili neke nevladine organizacije, našli jednu jedinu koja je takva. I tako su emisiji Provjereno, Nove TV, otvaranjem teme o euroskepticizmu u Hrvatskoj, došli do predsjednika udruge Volim Hrvatsku. Udruge rekao je da nemaju medijsku pozornost, mi smo to evo na neki način demantirali, dali smo im nekoliko minuta u našem programu. Možda tih nekoliko minuta udruzi nije dovoljno, no pokazuje da je do javnosti ipak moguće dobriti kroz hrvatske medije. Možemo li biti u Europi i istovremeno voljeti Hrvatsku? Što god bilo u sutrašnjim novinama ili dnevniku, na posljedku odlučuju građani.